Imamo ovdje filmske glumce, isto se počeli baviti režijom, produkcijom, dakle možemo reći onda svestrana obitelj. Recimo mi, zbog čega smo se danas okupili ovdje, imamo jednu motornu pilu, ne znam li radi. Radi? Možemo demonstrirati. Ajde, može. Možda da vidimo prije samog uvoda kako radi pila, jer ima baterije ili na čeg radi. Ali vidi zbilja radi. Sve ima što treba, ali dobro. Da, ovo je sad levo, jel da, dobro? Dakle, znači nije ovo šala, ali najde nešto piše. Da. Zlatna motorka za najbolji film po izboru publike. Tako je. To je sad ove godine bio 7. Trash Film Festival u Varaždinu. To je, ajmo reći, u ovih 7 godina preraslo u jednu rock kulturu. To je festival u biti amaterskog filma. Počeo je kao rock pop kultura na 80. reference, međutim preraslo je u jedan od važnijih amaterskih, naravno, filmskih događanja u Hrvatskoj. Traje 3 dana i budu prijavljeni filmovi iz cijelog svijeta. Selekcija je izrazito jaka i da budem iskren, strašno sam ponosan, već drugu godinu moj film ušao kako smo se to počeli baviti. Ove godine je čak i osvojio tu prvu nagradu, odnosno po izboru publike koja je najlaskavija. A filmovima smo se počeli baviti tako čisto slučajno kao svaki, da ne kažem, pravi vlasnici, uzgajatelji, gdje god idemo sa psima zajedno. I u jednom trenutku dosadili me više slika psa u stavu, kraj jezera, kraj potoka i napravo smo jednu neku kratku, neku pričicu. I onda smo tako uspjeli napraviti jedan, evo, Duka bi kazala, već drugu godinu restorana, akcijski film, znači sa pričom u današnje vrijeme kako se postapokaliptični, znači o mutantima. Evo sa Bor, ona glumi kulu na koju radi popis u laboratoriju, miješaju gene, što je danas vrlo popularna tematika. Onda se ona kao Vukovlak pretvara u moju suprugu, oni imaju svoj čopor. Režije. Da, pa bježe, pa ih ljudi ganjaju, sa po jednom trenutku čak i vozi auto, ona nalazi napušteno dijete, koja Tarzana othranjuje ga, onda oni zajedno kreću i tako u biti. Tematika je kroz jednu, da ne kažem, akcijsku priču, u biti provučena ova priča od ekologije, od odnosa prema životinjama, u stvari šta bi bilo kad bi malo zamijenili mjesta mi životinje u prirodi, tako je. I došla je motorka, ali otkud motorka, kakva je poveznica? Pa, to je počelo ta ekipa iz Varaždina, Trash udruga, jedna vrlo zabavna ekipa koja mi je ove 2 godine, da ne kažem, postala poput obitelji. I što sam rekao baš na dodijeli, to svaki filmoljubac, odnosno ljubitelj kulture 80-ih ne smije propustiti. Oni su to počeli baš zato da prikazuju zabavne filmove. One koji će zabaviti publiku, znači nije bitan kvalitet, nije čak ni kostimografija bitna i tako. U žiriju su većinom poznati redatelji, glumci, ljudi iz te branše, ali se znači bazira sve na dobroj zafrkanciji i tako. I normalno, kako su oni objasnili, motorka je jedno oruđe budućnosti, spoji čovjeka i kiborga, čovjek protiv prirode i tako, a u stvari je to referenca na teksaški Masato motornom pilom, koji je jedan od najvećih trash filmova svih vremena. I oni su tu našli poveznicu i to je što se uvijek u šali oni viču prestižna nagrada Zlatna motorka, ali ovih 7 godina moram reći, ne sad što sam ja osvojio i jako se ponosim, da je to postalo jako prestižno. Evo, to je nama drago čuti, pogotovo kad su u filmu i Kućni ljubimci, no vidim, nisu baš imali jednostavnu ulogu. Joj ne, ni ja ni oni. Pa čujte, ovisno sve kako na to gledate. Prvo, na neki način oni su poveznica jednak kao obitelj, mislim, oni su prvenstveno kućni ljubimci. Mi se bavimo uzgojem, ali su mi kućni ljubimci. I sad vam evo na neki način da mi se budemo skupa. Jer u principu one to sve doživljavaju kao igru, a mi kao dobar izlet. Tako da sam sve to spojila. Vidim vi ste se onda lijepo zabavili. Pavao, kako je bilo naučiti ulogu? Baš je bilo dobro, ja uvijek glumim sa tatom. I je li bilo puno lokacija, jeste se umorili na snime? Ne, nismo. Koliko god to nevjerojatno zvučalo, nije to strašno zabavno. I mi tako imamo, znači, isto tako, prošle godine, Joyce je osvojila zajedno sa Sandrom na 20. danima hrvatskog filma drugo mjesto. Tražila se najkreativnija reklama. Ona isto osvojila drugo mjesto, 19 prijavljenih reklama. Isto tako, Joyce i Paolo su osvojili prvu nagradu video šetnja, kameru. I znači imamo tako tih
eto, par nekih uspjeha, ali kažem, hoću pokazati većinom ljudima da pas nije samo zapovjed, nije samo obveza i nije samo neki statista u našem životu, znači on može biti ravnopravan član. Svi meni glume slobodne volje, bez problema, oduševljeno, ali je gleda za suprugovima. Ona glumi, ali samo nešto broji. Ali ako nađem neku mlađu glumicu, onda opet broji. Tako da najlakše je sa psima. Ja to zaista tako. Pa i mislim. Ja vjerujem da ćete vi uspjeti sa svima dogovoriti sve i da ćemo imati toliko uvjeti novi film. Bit će mi drago. Hvala vam lijepo na sudjelovanju. U sljedećim minutama pričamo o hrani.